Masakr na sarajevskoj tržnici Markale prelio je čašu strpljenja međunarodne zajednice i bosanskim Srbima dan je ultimatum kojim je zatraženo da povuku teško oružje oko Sarajeva, a iznad čitave Bosne i Hercegovine proglašena je zona zabrane borbenih letova. Tek nakon ruske intervencije, Srbi su povukli oružje, ali su borbene operacije usmjerili na druge pravce. Nastavili su i s borbenim letovima, ali je tada Sjevernoatlantski savez NATO, zadužen za provedbu odluke o zabrani letenja, odlučio pokazati zube. Dva američka zrakoplova tipa F-16 Falcon, stacionirana u NATO-oj bazi u Avijanu u Italiji, srušila su 28. veljače 1994. nad Sjevernom Bosnom četiri srpska zrakoplova Galeb. Srpski su zrakoplovi, uzletjevši u zoni zabrane letova i bombardiravši tvornicu oružja i streljiva u Novom Travniku, prekršili rezoluciju 816 Vijeća sigurnosti Ujedinjenih naroda. Za američke zrakoplove bila je puka igrarija srušiti mnogo slabije i sporije Galebove. Bila je to ujedno i prva borbena akcija Sjevernoatlantskog saveza od njegova osnutka 1949. godine. Srbi više nisu podizali zrakoplove, ali su nastavili borbena djelovanja. Od Sarajeva su se okrenuli prema najvećoj muslimanskoj enklavi Goraždu, koje je UN, kao i Srebrenicu, proglasio sigurnosnim područjem. Kada su u travnju 1994. Srbi prodrli u predgrađa, zapovjednik mirovnih snaga zatražio je zračne udare. NATO je ponovno borbeno djelovao i tom su prigodom pogođeni jedan šator i jedan tenk. Ovaj put to nije zadivilo Srbe, koji su pripadnike mirovnih snaga uzeli za taoce. U daljnjim igrama mačke i miša, Srbi su čak i srušili nekoliko NATO-ih zrakoplova, a tek su masovni zračni udari NATO-a na Jugoslaviju 1999. zaustavili veliko srpsko divljanje na prostorima bivše Jugoslavije.